Vulin nakon pokušaja atentata na Trumpa. Neka se Vučić pripremi. Nešto slično se sprovodi i u Srbiji kroz napade na predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i njegovu porodicu, dodao je Vulin. Potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin poslije pokušaja atentata na Donalda Trumpa pozvao je nadležne da pojačaju mjere bezbjednosti za predsjednika Aleksandra Vučića i njegovu porodicu. Pritiscima medija pokušavaju da ih natjeraju da odustanu od zaštite države i budu još lakša meta, rekao je Vulin govoreći o Vučiću i njegovoj porodici. Podsjetio je da su se u posljednjih nekoliko mjeseci dogodili i pokušaj atentata na slovačkog premijera Roberta Fica i smrt iranskog predsjednika Ibrahima Raisija u avionskoj nesreći. Vulin smatra da nije slučajno što se radi o ljudima koji su se zalagali za drugačiji svijet i mir u Ukrajini, prenosi Nova RS. Neka se pripremi Vučić i svi koji imaju hrabrosti da se bore za slobodu. Pokušaj ubistva bivšeg predsjednika Trumpa je izraz dozvoljene i podsticane mržnje, iste mržnje koja se podstiče i slobodno izražava prema Vučiću i Srbiji, upozorio je. Vulin nije bio jedini predstavnik srpskih vlasti koji je Vučića uporedio sa Trumpom. Predsjednik vlade i ministar policije Ivica Dačić izjavio je da je pokušaj ubistva Trumpa tužan i tragičan dokaz posljedica kampanje mržnje, prijetnji i dehumanizacije jednog čovjeka. Nešto slično se sprovodi i u Srbiji kroz napade na predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i njegovu porodicu, dodao je. Predsjednica Skupštine Srbije Ana Brnabić apelovala je na elitu u Srbiji i njihove nezavisne medije, za koji tvrdi da su sve samo ne nezavisni, da shvate kakve mogu biti stvarne posljedice mržnje koju svakodnevno promovišu. Pogled iz Amerike. Napad se dobro uklapa u narativ da je Trumpu ukraden drugi mandat, da je napadnut i da je žrtva. U subotu je na predizbornom skupu pokušan atentat na bivšeg predsjednika Donalda Trumpa. Metak je Trumpa okrznuo, ali ga nije ozbiljno povrijedio, dok su napadač i jedna osoba iz publike ubijeni, a druga dva gledaoca ozbiljno ranjeni. Nekoliko sati kasnije, na kratkoj preskonferenciji, predsjednik Joe Biden osudio je pucnjavu i izrazio suosjećanje sa svojim protivnikom, nazvavši ga Donald. U rijetkom prekidu neprijateljstva između dvojice predsjedničkih kandidata, piše za Al Jazeera Christopher Rhodes, profesor koji predaje na Harvardu i na Bostonskom univerzitetu. Vodeće ličnosti iz svijeta i politike i politički komentatori također su odmah izrazili zabrinutost za Trumpa i druge žrtve i usudili ovaj čin političkog nasilja. Nasuprot tome, mnogi korisnici društvenih mreža spremno su prihvatili teorije zavjere. Trumpovi kritičari su spekulisali da je pucnjava inscenirana, dok su njegove pristalice sumnjale na ljevičarski napad čak i nakon što je FBI identifikovao preminulog napadača kao 20-godišnjeg Thomasa Matthewa Croxa, registrovanog republikanca. Skepticizam na obje strane političkog spektra predstavlja duboke političke podjele koje postoje u Sjedinjenim Američkim Državama. Obje predsjedničke kampanje će bez sumnje nastojati izvući što više iz ovog incidenta u narednim danima, ali u potrazi za političkim poenima one ne bi trebale zanemariti veliku eskalaciju političkog nasilja kojom se potrebno što prije pozabaviti. Trump je iz ovog incidenta izašao kao pobjednik. Dok su ga sigurnosni agenti pratili s pozornice, prkosno je podigao šaku u zrak, dok su njegove pristalice uzvikivale Sjedinjene Američke Države. Bivši predsjednik uživa u svojoj pažnji javnosti i medija. Ironija je u tome da Bidenova kampanja upravo to i želi, preusmjeriti pažnju na Trumpa, fokus na sposobnostima aktuelnog predsjednika za obavljanje dužnosti i njegovim kognitivnim sposobnostima umanjio mu je podršku. Iz Bidenovog tabora se sada nadaju da će sva pažnja usmjerena na Trumpa naglasiti njegov ekstremizam, pravne probleme i krajnje desničarsku agendu njegove stranke, detaljno razrađenu u opsežnom planu Projekat 2020.
25. od kojeg se bezuspješno pokušao distancirati. Demokrate vjeruju da bi to moglo potaknuti neodlučne birače da se udalje od njega. Iako je Trump žrtva ovog pokušaja atentata, on je kandidat koji je povezivan sa poticanjem političkog nasilja od njegovih pristalica koje su napale Capitol Hill tokom pobune 6. januara do ismijavanja gotovo smrtonosnog napada čekićem na muža Nancy Pelosi od napadača koji je pokušao oteti kongresmenku. Zanimljivo je da je bivša predsjednica zastupničkog doma bila jedna od prvih ličnosti iz svijeta politike koje su komentarisale napad na Trumpa napisavši na platformi X da kao jedna od onih čija je porodica bila žrtva političkog nasilja iz iskustva znam da političko nasilje bilo koje vrste nema mjesta u našem društvu. Dok Bidenova kampanja uživa u pauzi od medijske pažnje usmjerene na predsjednikove kognitivne sposobnosti, Trump, osnažen ovim incidentom, kreće na nacionalnu konvenciju republikanaca gdje će njegova nominacija biti potvrđena. On će vjerovatno iskoristiti ovu pozornicu kako bi izvukao maksimum iz pokušaja atentata. Napad se dobro uklapa u narativ da je Trumpu ukraden drugi mandat, da je napadnut i da je žrtva. Od gubitka ponovne izborne kampanje 2020. godine on se predstavlja kao meta Bidenove administracije, iznoseći neutemeljene tvrdnje o miješanju u izbore i pokazujući sve pravne slučajeve pokrenute protiv njega kao politički progon. Trump je čak tvrdio da je upad FBI 2022. godine u njegovu rezidenciju Mar-a-Lago kako bi vratili povjerljive dokumente bio pokušaj federalaca da ga ubiju. Trumpova baza brzo reaguje na bilo koji čin koji doživljava kao štetan po njega. Na primjer, nakon što ga je porota u Njujorku u maju osudila za krivična djela, njegove pristalice su pozivale na napade na porotnike, smrt, sudije i nerede. Novinari koji su bili na mjestu događaja na predizbornom skupu u subotu, izvijestili su o prijetnjama i provokacijama iz publike odmah nakon incidenta. Reportar za Axios čak je vidio neke Trumpove pristalice kako pokušavaju provaliti u medijski prostor prije nego što su ih zaustavili zaštitari. Do sada je Trumpova retorika bila blaga. Pozvao je na jedinstvo i da se ne dozvoli zlu da pobjedi. S obzirom na to da on ostvaruje poene na teorijama zavjere i polarizirajućim porukama, ostaje da se vidi hoće li odvratiti svoju bazu od njih nakon pucnjave. U Prijedoru će ove godine biti sahranjene 4 žrtve zločina. Organizacioni odbor za obilježavanje 20. jula, Dana sjećanja na strašne ratne zločine sa elementima genocida u Prijedoru i Dolini Sane, danas je na konferenciji za medije u Sarajevu potvrđeno kako je sve spremno za obavljanje kolektivne dženaze i komemorativnog skupa u Prijedoru. U vezi sa aktivnostima u oblasti kulture pamćenja, predsjednik organizacionog odbora Muftija bihački Hafiz Mehmet Kudić je ovom prilikom podsjetio na značaj podsjećanja na počinjene zločine. U ovim prilikama nastojimo poslati poruku o tome da ćemo nastojati da ostane upamćeno ime svakog onog koji je nepravedno ubijen, kazao je Muftija Kudić. Prilikom obraćanja medijima, Muftija Kudić je govorio i o aktivnostima koje su vezane za budući memorijalni centar. Dobili smo lokacijsku dozvolu za budući memorijalni centar Kamičani i očekujemo da već krajem godine krenemo sa realizacijom nekih aktivnosti po ovom pitanju, kazao je Muftija Kudić. Povorka sa tabutima šehida će 19. jula ove godine iz identifikacionog centra Šejkovača pored Sanskog mosta krenuti preko Sanskog mosta, Ključa, Bosanskog Petrovca, Bihaća, Bosanske Krupe, Bosanske Otoke, Bosanskog Novog Prijedora te će u kasnim poslijepodnevnim satima stići u Kamičane. Građanima javnosti će biti dostupne satnice dolaska povorke u pomenute gradove i mjesta. Na Musali u Kamičanima 19. jula između Akšama i Jacije bit će održan i prigodan vjerski program. Na konferenciji za novinare govorio i član organizacionog odbora Mujo Begić koji je podsjetio da činjenice i zvanične brojke govore o razmjerama zločina i njegovom sistemskom planiranju na ovom području. Prijedor je
je mjesto koje je obilježilo prostor Bosne i Hercegovine po najvećem broju logora i mjesta zatočenja. Mi smo posmrtne ostatke žrtava pronašli na 10 općina u 3 različite države, u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i Srbiji, rekao je Begić. Mirsad Duratović, član organizacionog odbora, ovom je prilikom iz perspektive nekadašnjeg logoraša govorio o svjedočenju Prijedorčana i njihovom doprinosu procesuiranju zločina. Ratnim zločinima su svjedočili logoraši i preživjele žrtve, što je doprinijelo samom istražnom procesu. Sve ono što su radili i govorili je doprinijelo tome da bude doneseno više od 50 presuda vojnom i policijskom vrhu RS-a. Riječ je o više od 1000 godina ukupne kazne za njih, što govori o razmjerama zločina, podsjetio je Duratović. Vjerski program 20. jula počinje u 12 sati i 15 minuta, nakon čega će biti klanjana dženaza koju će pretvoditi Reis ul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović.